Crveni križ Bujštine u suradnji sa Zavodom za transfuzijsku medicinu iz Rijeke organizirao je proteklog tjedna akciju darivanja krvi u Novigradu. Bila je ovo treća i posljednja ovogodišnja akcija darivanja krvi što se tiče grada Novigrada, koji je tijekom 2020. napravio sjajan rezultat. Plan doza, prikupljenih doza krvi ove tri akcije su bile negdje 70-75 doza. Oni su posljednje dvije akcije, dakle građani grada Novigrada su posljednje dvije akcije ostvarili, dakle veći broj prikupljenih doza nego što je to bilo planirano i zaista jedna ovako mala sredina velikog srca dala je zaista puna doza krvi. Svaka doza prikupljene krvi za zdravstveni sustav Republike Hrvatske je iznimno važna. Svjedoci smo toga da eto zbog ove specifičnosti vezano uz koronavirus, odnosno uz COVID-19, broj, odnosno doze zalihe krvi i krvnih pripravaka su bitno smanjene u odnosu ono što smo možda u posljednjem nekakvom periodu navikli. I zaista moramo svi biti svjesni toga da je to iznimno važno jer bez krvi i krvnih pripravaka zdravstveni sustav kao takav ne može funkcionirati, odnosno opstati. Tako da eto, stvarno jako puno radimo na popularizaciji te djelatnosti i nadamo se eto, da ćemo ipak nekakav plan, da ćemo plan ostvariti, odnosno da ćemo prikupiti dovoljnu količinu krvi. Darivatelji krvi s područja Novigrada uvijek su, kaže Kovačević, disciplinirani i uvijek dolaze na akcije darivanja krvi. Mi smo do sada prikupili 64. dozu krvi od 70 planiranih. Zaista mislim da je to jako dobra brojka jer je Novigrad zapravo jedan manji gradić i manja sredina, a opet ipak ima tu puno aktivnih darivatelja. A 2021. nas čeka prije svega jedna vrlo izazovna godina s obzirom na ovu situaciju koja se još uvijek nije stabilizirala. Ali svakako planiramo organizirati ponovno tri akcije darivanja krvi u intervalima svaka 3 ili 4 mjeseca. Bila je ovo 48. po redu sabirna akcija Crvenog križa Bujštine Solidarnost na djelu 2020, koja se na isti način i u isto vrijeme provodi na cijelom teritoriju Republike Hrvatske, kao zajednička akcija svih društava Crvenog križa na području naše zemlje i to pod geslom Ne dvoji za drugog izdvoji.